Probajte i ove nedjelje vrhunske menije. Salatu od kozica i tikvica, panirani junači file s povrćem i vaflu s kupinama i sladoledom. Između slijedova pojačajte zvuk, jer u našu kuhinju dolazi pava. Svi za stol. Nedjelja u 17.10. na Laudato televiziji. Kulinarsku emisiju Svi za stol donosi vam pokrovitelj Vinarija Trst.